Dakle, hvala vam što ste došli i jutros. Jučer smo najavili, a potom i otišli na odbor, na koji je došao drugi čovjek NATO-a, zamjenik glavnog tajnika, gospodin Ruge. Postavili smo mu pitanja na koja smo dobili egzaktne odgovore i mogu vam reći da ti odgovori bacaju sasvim novo svjetlo na temu kojom se i mi kao saborski zastupnici i vi i cjelokupna hrvatska javnost bavi već mjesec dana. Prvo bih podsjetila zaista kratko da rekapituliramo kako je sve ovo počelo. Dakle, mi mjesec dana imamo more dezinformacija, laži i krivih interpretacija. Od toga da je s jednog brda došla u najmanju ruku kriva interpretacija u kojoj je povjerovao niz građana da hrvatski vojnici idu u Ukrajinu, što je apsolutno netočno, do toga danas je Plenković i njegova vlada i svi njihovi saborski zastupnici uvjeravali tjednima da nitko ne ide u Ukrajinu, što je također netočno jer neki vojnici idu, do toga da se tvrdilo da nam to ne mogu reći jer su neke informacije tajne i klasificirane i nismo na tržnici, citira ministra Anušića. Dakle, bilo je niz laži, jedna od onih koja se najčešće ponavljala je bila ta, a ponavljao je sam premijer jako puno puta, da Hrvatska može sudjelovati u NSATU misiji samo na način da pošalje dva časnika hrvatske vojske. Također, da ako Hrvatska neće sudjelovati u NSATU misiji, Hrvatska ugrožava svoj položaj kao članica NATO saveza. Do toga da ako Hrvatska neće sudjelovati u NSATU misiji, jer neće imati dvotrećinsku većinu zastupnika, da to znači da je cijela opozicija proputinovska, da je plaćena od strane Putinovog režima i da želi izvesti Hrvatsku iz NATO-a putem Rusije, Kine i Sjeverne Koreje. Dakle, to je kako je postavljen setting. Možemo u NSATU misiju da pošaljemo vojsku, ako odbijemo poslati vojsku, ugrožavamo položaj u NATO-u radi toga što je opozicija zapravo želi van NATO. Tako je to postavio Plenković. Ok. Ono što smo saznali jučer, i to vrlo egzaktnim pitanjem i egzaktnim odgovorom. Dakle, drugi čovjek NATO-a je rekao, u NSATU misiji može se sudjelovati i sa civilnim službenicima. Dakle, uopće nije potrebno slati vojsku da biste sudjelovali u toj misiji. Kao ravnopravna članica NATO. Koje zemlje sudjeluju? Evo sudjeluju i Hrvatska. Kako? Sa civilnim službenicima. Da se tako sudjelovalo u misiji, Plenkoviću ne treba suglasnost predsjednika, dakle ništa Zoran Milanović drugo brdo, i ne treba mu nikakva dvotrećinska većina. Njegova vlada je sasvim dovoljna da se kaže Hrvatska sudjeluje u NSATU misiji. Dakle, zašto se to nije dogodilo? Pa iz istog onog razloga zbog kojeg se nije dogodio niti pokušaj dijaloga, niti pokušaj stvaranja konsenzusa, niti sa predsjednikom Republike, a bome, niti s bilo kojim klubom ili zastupnicima unutar Hrvatskog sabora. Radi se o tome da zapravo jučer je postalo sasvim razvidno da Andreja Plenkovića uopće ne zanima to da li će Hrvatska sudjelovati ili neće sudjelovati u NSATU misiji. Ovdje mi sada više ne pričamo čitavih mjesec dana, niti o Ukrajini, niti o položaju Hrvatske u međunarodnim savezima poput NATO-a, a bome ne pričamo niti o javnom interesu hrvatskih građana. Andrej Plenković namjerno gradi i potencira sukob, on namjerno dijeli čitavo društvo i namjerno stvara umjetnu situaciju u kojoj se čitavu opoziciju, a onda sukladno i sve one koji su za tu opoziciju glasali, što je više od polovice onih koji su izašli na izbore, proglašava unutrašnjim neprijateljima i ruskim plaćenicima. Radi se o ozbiljnoj zlorabi ovlasti predsjednika vlade, radi se o ozbiljnom zanemarivanju javnog interesa koje nas je samo dodatno učvrstilo u poziciji da nećemo sudjelovati u ovako neodgovornoj i štetnoj igri koju na vlastitu korist, ali i u korist Zorana Milanovića također, igra Andrej Plenković. Inače, ono pitanje koje ja često postavljam u svojoj predsjedničkoj kampanji je čemu služi država? Pa evo, možemo reći da svakako država ne bi trebala služiti tome da osoba koja stoji na čelu vlade strateški, promišljeno
i vrlo namjerno stvara potpuno lažnu sliku i zavarava čitavu javnost tjednima radi najosobnijeg mogućeg političkog dobitka. Sad će Sandra reći nešto o klasifikaciji i deklasifikaciji NATO dokumenta.